Malenica poslao na čak negativno mišljenje vezano s pomilovanja Perkovića i Mustača, kako to je? Jedino normalno rješenje, dakle, ovo sve što smo slušali ovih dana kroz medije, kako su gospodin Perković i gospodin Mustač, ne znam koliko zaslužni za obranu Hrvatske države, su takve floskule i takve dezinformacije da je to bilo teško čitljivo i gledljivo. Naprosto, iz činjenice da postoji puno zaslužniji ljudi u ovoj državi koji nisu imali isti tretman, posjetit ću samo slučaj Brodarac, slučaj Tomislava Merčepa, gdje ste imali, dakle, jedne kriterije, ljudi su umirali po zatvorima u neljudskim uvjetima, ljudi su ispraćani sa ovog svijeta bez vojnih počasti, bez da itko od službenih dužnosnika, od državnih dužnosnika došao njima na ukop, a ovdje imamo, dakle, za istu dvojicu dužnosnika za koje se planira uvesti poseban zakon kontra cijeloj Europskoj uniji, sad smo došli u situaciju da oni zaslužuju jedan poseban tretman. Dakle, svakome tko je god pomogao tijekom 90-ih ili danas ili za 10 godina Hrvatskoj, hrvatskom narodu, hrvatskim građanima, hvala mu lijepo, treba se odužiti na sve moguće načine, ali dobročinstva u jednom periodu vremena ne brišu zločine, poglavito zločine likvidacije nedužnih ljudi u nekom drugom vremenu. Tako da pravosuđe je tu trebalo reći Hrvatsko svoj pravorijek, nažalost nije, učinilo je to njemačko pravosuđe, govori nam to puno o tome u kakvoj državi živimo. Ova odluka ministra Malenice je jedina normalna odluka koju ja pozdravljam.